Drage moje žene, ako kojim slučajem imate problema sa pigmentacijskim mrljama, staračkim pjegama, onda svakako probajte ovaj Nivea Luminous Anti-Age and Spot Serum. Redovitom upotrebom smanjuje staračke pjege nastale tijekom 10 godina sa rezultatima koji se vide u 2 tjedna. Djeluje na postojeću pigmentaciju, posvjetljuje tamne mrlje i smanjuje njihovu veličinu i naravno sprječava nastanak novih pigmentacijskih mrlja. Dodatni plus je da je namijenjen za sve tipove kože pa i osjetljivu.